Suđenje u slučaju bjelopoljskih beba nakon 3 godine moglo bi uskoro dobiti svoj epilog. U Višem sudu u Bijelom Polju za danas je bilo zakazano završno ročište ljekarima bolnice koji se terete za infekciju 5 beba, od kojih je jedna preminula u novembru 2014. godine. Sudija Vukomir Bošković na današnjem ročištu prvo je odbio predlog odbrane koji su se odnosili na zahtjev za novo vještačenje, uprkos nizu prigovora na nalaz, mišljenje i izjašnjenje na pretresu vještaka Sudsko-medicinskog odbora iz Beograda. Taj predlog definitivno ima nedostatke, međutim odluka suda je da se novo vještačenje sprovodi, što znači da će on odluku donijeti zasnivajući na takvom nalazu. Za advokate oštećenih porodica odluka suda je, kako kažu, očekivana. Ti predlozi nisu suštinski, nisu takvog kvaliteta da su mogli uticati na donošenje neke drugačije odluke. Tako da je sud sa pravom odbio njihove predloge. Nakon toga tužiteljka Ljubica Mažgalj zatražila je prekid suđenja zbog vremena koje je potrebno kako bi precizirala optužnicu, što je sud prihvatio. Podsjećamo, ljekari Tomislav Jeremić, Zvonko Puletić, Haka Tahirović i Jela Cimbaljević terete se za teško djelo protiv zdravlja ljudi, odnosno da nisu spriječili izbijanje infekcije u porodilištu u novembru 2014. od koje je jedna od 5 zaraženih beba preminula. Završne riječi u procesu koji je ponovljen zbog ostavke sudije Vidomira Boškovića pred izricanje presude bit će održane 26. juna.